Nemamo te podatke, nemam podatke da VSU-a istražuje bilo šta, niti imam ikakva saznanja o tome na koji i na kakav način su te informacije izašle. Složio bi se sa premijerom, jer kao što znate, premijer je također razina štićene osobe kao što je predsjednik, kao što je predsjednik Sabora. Pogledajte koliko su oni puta koristili Black Hawk, to jest oružane snage i resurse oružanih snaga i MORH-a, Vlade Republike Hrvatske, za svoj prijevoz. Znači, slažem se s time. Druga stvar, moramo kontekst cijele situacije sagledati i ovu moju izjavu kao takvu i promatrati, donesti zaključak iz njega. Vraćamo se u 2020. godinu, mjesec rujan, kada odlukom predsjednik Milanović donosi da je njegov zahtjev za korištenje broda, nakon korištenja broda kojim je putao u Albaniju 6 dana, vojnog broda, stavlja klasificiranu kategoriju, to je tajnost. I od tada do danas on svojim zahtjevom, koji je klasificiran i tajan, traži podršku, traži prijevoz, da li je to helikopter, da li je to brod, da li je to nešto drugo, obilazeći u potpunosti kabinet ministra i ministra kao takvoga. Ja želim samo naglasiti jednu stvar, da ja poštujem naravno zakon i poštivat ću i dalje zakone, ali mi je tu jedna mala nelogičnost. Ja odgovaram za taj proračun, ja lobiram za njega u Vladi Republike Hrvatske, donosi ga naša parlamentarna većina i moja borba za bolji status hrvatskog vojnika, časnika, dočasnika je počela od prvoga dana. I sve što se događa, a trošak je na oružanim snagama, ja kao ministar to želim znati, ja odgovaram za provedbu proračuna, kazneno i krivično odgovaram za to. Sat letenja Black Hawkom je skoro, čini mi se, 8 ili 9 tisuća eura. Pa onda vi računajte to. Broj letova i broj i mjesto gdje je letio predsjednik, ja ne znam i nemam tu evidenciju, ni ti koji iz mog kabineta ima tu evidenciju. VSU-a slobodno neka istraži sve što treba istražiti i ono što je ključno za naglasiti, preko 10 adresa u MORH-u mora proći, ali ne i ministra, odabir, to jest odabir, odobrenje ili ne samo odobrenje, samo ispunjavanje zahtjeva predsjednika Republike Hrvatske da koristi resurse MORH-a. Podaci, ali on 2020. godine, do tada, kad to nisu bili klasificirani podaci, to jest njegov zahtjev nije bio klasificiran, nego je bio vidljiv javan i dolazio je kod ministra na stol na potpis, uz njegovu suglasnost je bilo, u rujnu mjesecu on to mijenja nakon onoga, kad ste vi novinari ga priupitali, zbog čega koristi brod oružanih snaga, ratne mornarice i s njim putuju u Albaniju 6 dana.